Три, два, нет, можешь. Dobar dan, dobro jutro, izvolite, dobrodošli. Hvala lijepo. Vam je krasno ovdje. Evo, služite se. Hvala. Nije loš. Nika Karapešić, rođena Đaja. U Dubrovniku me znaju pod imenom Oda. Nika mi je pravo ime po dokumentima. Rođena u ovoj kući. Živim trajno od 87. i živjela sam do mature. Što bih rekla još? Kuća je stara. Nemamo pisane podatke, ali otac mi je pričao da je od prije potresa i neki restauratori što su dolazili i povjesničari umjetnosti su potvrdili to i rekli su da je to spada isto u ladanjsku arhitekturu, samo je vrlo skromnih dimenzija jer ima dvije sobe i ovu centralnu saloču, a to je recimo kao najmanja jedinica bi bila, inače imate po dvije sobe, tri i tako dalje. Na lijepom je mjestu, u divnom gradu. Ovaj kraj nije još toliko devastiran, ali Spila smo već dosta propali. Što se tiče grada, mislim da se jako promijenio, a nažalost ne najbolje. Ja recimo kao stanovnik Pila imam jako loše mišljenje o ovome što je napravljeno, počev od spomenika. Žao mi je da ne znam zapravo ni čiji je projekt ovog popločenja na Pilama, ali znam da u gradovima postoje parkovi koji su u gradu ili su blizu ili su u centru samom, ne popločavaju se. Ne popločavaju se, nego se stavlja ono što mi zovemo šoder ili rizla ili mljeveni kamen i tako dalje, jer je to ugodno za hodanje i to biljkama omogućava disanje. E, u nas se neko sjetio da sve poploča, pa sad tako nam je kako nam. Ne mogu stolovi na šoderu. Kako nam? Pa ne moraju stolovi biti suđe, za Boga. Svakako, struka se očito u ovom gradu ne sluša i događaju se stvari stvarno onako, ko da puhne oluja pa se nešto dogodi ujutro kad se probudiš. Strašno. Ne možete uništiti zelenilo tek tako. Ima slika Pila iz starih vremena gdje je sve bilo, prosto su bili svodovi od stabala. I to je ugodno ljudima. Kako će ti turisti koji dođu po zvizdanu, nama se klima de facto mijenja, nagore možemo reći, jel? Sad nam je vruće, ovdje smo na taraci u prosincu, ali ljeti je jača žega nego što je bila. Znači, drveće je apsolutno vitalno za svaki grad, a naročito i za Dubrovnik, jel tako? Prema tome mislim da građani se moraju osvijestiti, ne prihvaćati sve što se događa, nego lijepo promisliti što njima treba, ako hoćete i napisati na papir, pa negdje se sastati i reći mi hoćemo ovo, mi nećemo ovo i tako dalje. Mislim, vlast je servis, vlast nije, nismo u doba feudalno da je vlast, neko od koga se mi trebamo tresti i kome ne smijemo reći što mislimo. Dakle, samo treba biti uporan i naravno smisliti nešto dobro i pametno što će koristiti građanima, a neće uništavati ljepotu ovog grada. Sve što ja rečem bit će već čuveno i rečeno, tako da. Ali dobro, možda želim reći tako da možda neko ko nije čuo ili pročitao ipak bude svjestan što se događa.
recimo ono što kažu kad razgovaram s prijateljima, pa što ti vrijedi, pa ne vrijedi i tako dalje. Čini mi se da vrijedi uvijek reći i da je došlo vrijeme kad ipak građani su dobili pravo glasa i ako imaju dobre ideje i ako su uporni, to mogu ostvariti. Znači, nije stvar propala a priori. A to da sjediš i čekaš da ti s neba padne nešto, to smo se valjda uvjerili već generacijama da nije tako i da mi moramo nešto poduzeti da bi se nešto učinilo, je li tako? Sve je ono, pusti me stata, ali se žale ipak, nisu zadovoljni. E, prema tome ne treba možda kritizirati toliko, ali treba smisliti nešto i to pokušati ostvariti. I ja mislim da će se to dogoditi, pogotovo ako Dubrovnik promijeni koncepciju prihoda, dakle da se ne oslanja samo i jedino na turizam, a pogotovo ne na turizam kakav je sada, jer ovo niti su, ne mogu reći da nijesu turisti. Ali Dubrovnik nije takav grad. Dubrovnik nije grad da prolaze ljudi i da ne, zapravo oni ništa i ne vide. Gužva bude tolika da oni ne mogu niti poći vidjeti, ni spomenike, ni ništa. Dubrovnik bi trebao da se vrati svojim korijenima, to jest da bude grad kulture. Ako je zarada toliko važna, a jest, svjesna sam toga, zarada je dan danas i obrazovanje. Svi gradovi u svijetu koji imaju fakultet nisu siromašni gradovi. Dakle, idealno bi bilo da Dubrovnik ima studente po hotelima, ne sa 5 zvjezdica, ali ovim hotelima manjih kategorija, bili bi popunjeni 10 mjeseci godišnje. Grad bi bio pun dobre energije, jer grad gdje ima mladosti, taj grad potpuno drugačije izgleda. Neko naš Stradun koji više nema ni staro ni mlado, mislim, stvarno je strašno poći na Stradun. Prije je Dubrovnik imao korzo, šetali su ljudi, to im je bio neki, kako bi rekla, središte gdje su se ljudi okupljali, razgovarali, sad ništa, niti mogu poći kupiti, niti se mogu sresti, ni ništa. A kafići, ja ne znam, nemam ništa protiv kafića, ali mislim zaista da ih ima malo previše i da nije kafić ugodno mjesto baš da razgovaraš s prijateljima, jer je galama i tako dalje. Imam informacija od prijatelja koji su se time bavili, putovali i tako dalje, da su mnogi fakulteti u inozemstvu zainteresirani da otvore ogranke u Dubrovniku. Zamislite kako bi to bilo krasno kad bi mi na Srđu recimo imali kampus. Nadam se da ćemo imati kampus od stare bolnice koja će se spojiti sa tamo interuniverzitetskim centrom i tako dalje. Ali zamislite koliko je to idealno mjesto s onim divnim zelenilom, s onim divnim dubovim šumom na Srđu da se napravi nešto za građane grada. Jer gdje su građani u svim ovim silnim projektima? Nema nikakav interes niko za građane ovog grada, zar ne? Jest to naporno da ti osmisliš projekat i da ga lijepo prezentiraš, ali se mogu dobiti novci od Europske unije. A to u Dubrovniku ne rade ljudi. Ili rade vrlo rijetki. Znam, slučajno poznam mladića koji je Dubrovčanin i koji radi u jednoj agenciji koja se bavi time, dakle, dodjeljivanje tih novaca. I rekao nam je da se niko iz Dubrovnika nije prijavio. Pa zašto? Zato što je lakše vjerovatno primiti nekakvu proviziju, staviti u špag i pustiti da se događa bilo što, jel? Poanta na kraju je da treba živjeti otvorenih oči, uši i mozga spremnog na novosti, na promjene, ali da se razmišlja o tome da bude građanima ovoga grada dobro, da mladost ne bježi iz ovoga grada, jer što ćemo se pretvoriti u gerijatrijski odjel, jel? Ako sva mladost pođe, a mladost mora poći jer mora osnovati obitelj, mora raditi, mora, ako se školovo, čovjek mora nešto dati društvu, vratiti na koncu taj uloženi neki novac i trud. Znači, moramo omogućiti da u ovaj grad se
ljudi mogu vratiti i da imaju gdje stanovati. Taj Srđ jadni, to nam je jedini komad još što je preostao. Moramo biti optimisti, jer ako nećemo biti optimisti, onda možemo, ne znam što, popiti tabletu i zaspati za uvijek, jeli. Moramo biti optimisti i moramo biti energični i moramo vjerovati u ljude. I moramo znati koga biramo kad biramo, jeli, ne poći preko volje na glasovanje pa, ili ne poći, što je još najgora opcija. Moramo sudjelovati u životu našeg grada. Prije ste stalno nešto mi pituravati, pitavati. Stalno. Stalno i bez prestanka.